Dobar dan i dobrodošli u emisiju Poslovni plan. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Od 1. siječnja iduće godine za sve pravne osobe stiže jedna velika izmjena, odnosno jedna velika obveza. Naime, sve račune morat će razmjenjivati u elektroničkom obliku. Što to konkretno znači za sve te pravne osobe, za sve poduzetnike i koji je uopće cilj zakonskih izmjena? Pa eto ovako, kao što ste i sami rekli, ide nam novi zakon o fiskalizaciji. Iako smo mi imali od 2013. godine zakon o fiskalizaciji koji se ticao gotovine, zapravo i business to customer segmenta, sad nam ide business to business, od 1.1. Fiskalizacija bez gotovinskih računa, ali osim same fiskalizacije obveza se odnosi na razmjenu računa u business to business segmentu. Znači svi računi od 1.1.2026. će biti elektronički računi. Sad za koga? To je isto jako važno. Od 1.1.2026. obveza je za obveznike PDV-a i za slanje i za primanje. Za sve one koji nisu obveznici PDV-a, za njih kreće obveza za primanja, jer naravno ovaj koji je u obvezi slati mora nekome poslati, znači obveza za primanja. Međutim, od 1.1.2027. i neobveznici PDV-a će imati obvezu i slanja isključivo elektroničkih računa. Znači ciljevi su manje više jasni, idemo u korak digitalizacije i u svakom slučaju efikasnosti, ušteda i svega onog što digitalizacija nosi, ali i administrativnog rasterećenja, jer je to Porezna uprava zapravo samom tom fiskalizacijom će prikupiti dovoljan set podataka da će porezne obveznike osloboditi ili ukinuti ili olakšati slanje 10-ak obrazaca koji su do sad obvezni podnositi. Međutim, ono što je ad acta 1.1.2026. isključivo je račun, isključivo fiskalizacija i svi se moramo toga držati. Evo samo dodatno, s obzirom na to da je u Hrvatskoj sve više obrta, što je s njima? Ovako, znači oni nisu obveznici PDV-a, ali tako, znači ovako kao što smo rekli malo prije, od 1.1.26. za primanje svakako morat će biti u elektroničkom obliku. Obveznik će sam birati na koje načine, ima tu sad više načina, a opet od 1.1.27. nema razlike, svi će slati isključivo elektronički račun. Ok. Činjenica je da e-račun nije novost, da je obveza business to government zapravo uvedena još 2019. A FINA je nekih 10 godina prije toga već krenula s nekakvim početnim rješenjima za cijelu tu priču i na taj način zapravo utrla put digitalizacije o kojoj danas pričamo. Kako smo danas? Kako smo danas? Gdje smo danas? Pa danas smo tamo gdje smo možda htjeli biti i planirali to 2007. godine kad smo mi utrli put elektroničkom računu. Sad je tu bio dugi niz godina, ajmo reći nekakvih priprema cijele ove zajednice i zakonske regulative. Znači ulazak u Europsku uniju u principu je usvojio VAT direktivu koja je pripisala i uvjete i metode za slanje elektroničkih računa. Prva zakonska obveza je zapravo nastala 2019. godine kad se usvojila direktiva za javni sektor. A ta zakonska obveza kaže da svi javni naručitelji moraju primiti isključivo elektronički račun po zadanom standardu i po normi. I sad kad gledamo malo te brojke gdje smo danas, u ovih 6 godina, evo sad će biti 6 godina, te zakonske obveze razmjene računa, oko 35 milijuna elektroničkih računa je razmijenjeno prema državi, znači prema obveznicima javne nabave, jel tako? Sada, ako to stavimo u paralelu s onim što nas očekuje, do 12 puta su brojke veće, očekivanja računa koji će postati elektronički račun. Ja bih rekla da smo sada u relativno dobrom početnom položaju, jer ipak je veliki broj poduzetnika barem jednom slao račun prema državi i već je shvatio što je račun, što mora napraviti i kako treba napraviti, ali nemojmo zanemariti da je opet ta ogromna količina koja nas očekuje što poduzetnika, što računa, nešto što tek dolazi 1.1.26. Da. Kakvu ulogu danas FINA ima u sustavu e-računa i na koji način, odnosno kroz koja sva vaša rješenja poduzetnici mogu ispuniti tu obvezu? FINA je informacijski posrednik, danas je definitivno jedan od informacijskih posrednika, nas je dosta, bit će nas vjerojatno još i više. Nekad je bila, ja to mogu slobodno reći, eto prvi informacijski posrednik koji se krenuo baviti pitanjima elektroničkog računa. U nekom segmentu ovom države i centralne platforme i jedini, ali danas je jedan od. Što se tiče rješenja, svi mi moramo informacijski posrednici raditi po zadanoj normi, zadanom standardu, svima je isti račun, svima je isti XML koji se mora razmjenjivati.
Ono što mi kao FINA nekako želimo objasniti našim korisnicima da se želimo prilagoditi, ajmo tako reći, bilo kojem tržišnom segmentu. I naša rješenja nekako ih tako modeliramo da mogu biti prilagođena baš onim malim korisnicima, čak neki korisnici koji uopće nemaju želju, ajmo to tako reći, sami to raditi, mogu doći u bilo koju FINA-inu poslovnicu da FINA to odradi za njih, mogu sami raditi preko aplikacija, ručno, znači unesti račun, potpisati ga, poslati ga. Međutim, ovdje sad kad govorimo o velikim količinama računa gdje je bilo kakav ručni unos zapravo bespredmetan, u svakom slučaju su na raspolaganju direktne automatske integracije sa sustavom e-račun, da krajnji korisnik koristi svoj računovodstveni program kako je to koristio i do sada, samo što sada više neće stisnuti print, nego će zapravo sve to otići, tako je, otići elektroničkim putem. Znači bilo koja struktura korisnika i njihovih želja i potreba, mogućnosti, ja bih rekla eto da FINA može udovoljiti tim zahtjevima. Znamo da Hrvati, pa onda tako i poduzetnici zapravo većinu stvari koje moraju obaviti obavljaju ne 5 do 12 nego minutu do 12. Dakle, što biste savjetovali svim onima koji još nisu ni počeli s pripremama? Koje je to pravo vrijeme za krenuti? Pa pravo vrijeme za krenuti je jučer, jel tako, kao i uvijek. Međutim, ajmo ovako. Znači, za početak bi ja svima savjetovala da se sada dobro informiraju. Znači, zakon sada će stupiti na snagu, odnosno stupit će na snagu s 1.1., ali svima je već poznat i jasno je šta on donosi. Neka se informiraju sa zakonskom obvezom, na koga se odnosi, kako se odnosi. Set je sad edukacija i seminara i svega i dobro je to čuti. Nakon toga se korisnici isto tako trebaju informirati koje to ko njima može dati najbolje rješenje. Ono što je za njih najpovoljnije, ono što je za njih najelegantnije i s time mogu krenuti već sada. Uzmimo u obzir da će negdje, najavljeno je službeno 1. rujna, ali očekujemo to da će biti i prije, biti otvorena službena testiranja od strane Porezne uprave, ali tako gdje očekujemo svi da prođemo ta konformans testiranja koja će nam dati pravo da se uopće bavimo e-računom i fiskalizacijom od 1.1., ali definitivno toplo sugeriram da nema potrebe čekati zadnji trenutak jer onda nastaje kaos, nastaje panika, ne znamo gdje treba ići, šta treba raditi, sve nekakva strka, nema potrebe za tim. Mislim da će biti jako dobro da je to ono tam božićne blagdane, svi dočekamo spremni i u miru i da već ako ne jučer, ajmo sad malo to ljeto, vamo tamo, jel tako kako to već ide. Manje odmora, više priprema. Manje odmora, tako je, tako da ono s nekakvim tim rujnom već većina poduzetnika zna što će raditi, ko će im šta omogućiti, kako će to izgledati, tako da taj 1.1. dođe relativno mirno. Odlično, ali ja ću svejedno ponoviti i reći ajmo krenuti jučer. Ajmo krenuti Hvala jučer. vam lijepa na dolasku. Hvala i vama.